Zato smatram da mu se moramo odužiti riječima kako bi nas ono što je on davno izgovorio navelo da se toga prisjetimo što češće, a onda pokušamo učiniti to po njegovu nauku. Dr. Ante Starčević je i danas živa politička riječ. On je djelo, on je putokaz. On je putokaz pogotovo u ovim mračnim vremenima kad se naša država pa dobrim dijelom i naš narod ponašaju kao da nigdje na vidiku nema svjetla, kao da nigdje nema planinskog vrhunca prema kojem bi odredili pravac ni zvijezde koja bi nam pokazala put. Stoga vratimo se ovom velikanu, ovom velebitu ne samo politike, već i etike, filozofije, književnosti i vrhu svega morala u Hrvata. Da, političkog i svakog drugog morala. Pa dajmo riječ ocu domovine koji nam kaže: vlada i vladari propadaju jer su čeda ljudi, a narodi ostaju jer su čeda Božja. Tako je hrvatski narod ostao i opstao prije svega zahvaljujući buđenju nacionalne misli čiji rodonačelnik bijaše otac domovine, suprotivu Strossmayerovom jugoslavizmu i panslavizmu. Otac domovine i naš tvorac, osnivač Hrvatske stranke prava zajedno s Eugenom Kvaternikom. Čujmo što otac domovine kaže o članovima i članstvu Hrvatske stranke prava. Ljudi koji traže samo svoju korist ili raskoš pod nipošto ne primati u stranku i za ni zašta se zanašati za njih. Možda i po najbolja izreka oca domovine koja opisuje politiku i odnose u politici kaže: najstrašnije su vam reći da ćete mene slijediti. Toga ne bude. Ako trebate gončina, tražite si ga drugdje, ja niti koga vodim, niti gonim. To je glavna nesreća Hrvata, da se drže ljudi, a ne načela, a ne programa. Stoga je ovaj narod tako često izdan i prevaren i baš da mu stvari drugačije ispadaju nego li je on očekivao. Ko sam za se ne mari, čemu se nadao drugi? Koga nose tuđe noge, neka se ne čudi ako padne. Gončin će vas tim većma prezirati, čime mu se većma podate. Nas će jedan za drugim u zemlju, a program kao i narod ima žive. Hrvati su živi dokaz o porazima moćnih i silnih, koji umjesto starih papira, kao Hrvati o svojim pravima imaju samo argument mača. Živimo u vremenu kada međunarodni kapital ruši granice država i naroda, a ne čovjekoljublje i želja za općim dobrom. Stvaraju se neprirodni politički i vojni savjeti radi protoka svemoćnog kapitala, a ti se savjeti štite moćno. Ko se i hotice za služna izdaje, taj nema pravo tužiti se što ide od ruke do ruke, što menja gospodare. Samo je jedan otac domovine. Bog i Hrvati, hvala vam na pažnji.